Nastavni zavod za hitnu medicinu Istarske županije samo je jedna od službi koja će ovoga ljeta imati zahtjevan zadatak pružanja pomoći bolesnima i unesrećenima, što će obzirom na kronični nedostatak kadrova biti prilično izazovno. Rad u izvanbolničkoj hitnoj vrlo je zahtjevan i naporan posao i fizički i psihički. Fizički jer se obavlja u svim vremenskim uvjetima, situacijama te mjestima gdje timovi dolaze na intervenciju. Drugo, naša oprema je jako teška. Znači, na jednu reanimaciju vi nosite jednu torbu koja je teška 12 kila, nosite jedan defibrilator koji je isto tako težak, reanimacijski ranac, što znači da morate biti u fizičkoj formi, penjete se na peti kat, hvala Bogu, u Puli su sve zgrade bez liftova, tako da sve to treba donesti gore, a onda odozgo spustiti još i pacijenta. U Puli djeluju dva tima, te jedan kroz 24 sata, što je ljeti jako malo, obzirom na velik broj turista, kada ima puno utapljanja, traumi, prometnih nesreća i sve su s crvenim kodovima, što znači da zahtijevaju žurno djelovanje, tako da nema odmora i predaha i vrlo je zahtjevno, ističe liječnica Radošević. U dispečerskom centru također je vrlo stresno i izazovno, gdje rade samo dva čovjeka, telefoni stalno zovu, pogotovo ljeti. Sad je stišću prsima, jer prije nije stiskalo, kad ste mi rekli. Pitajte da li je bol ide u ruku, u rame, u lijevu ruku. Sve je boli. Dobro, dobro, u redu. Evo tako, ako se šta promijeni dok hitna dođe, zovite me, možete na ovaj broj ili na 194. Znači, ovo je Black Box, gdje imamo uvid u svim ekipama, gdje su nam vozila. Di se nalaze, kuda se kreću, ako je zeleno upaljeno, znači da su aktivni, ovo što je normalno ugašeno je da su u stanju mirovanja i vidimo prema registraciji koja nam je koja ispostava. Brzina djelovanja timova ponekad je od presudne važnosti u pružanju prve pomoći koja ponekad spašava život. Što prije stići, ali i sigurno stići, znači jer nema ništa smisla da mi sada riskiramo previše. Jer ako na kraju ne stignemo, da ne do Bog imamo neku nesreću, onda stvarno i mi smo nesreći, ja i pacijent kojem je potrebna pomoć, znači ostaje bez pomoći, dok ne dođe neki drugi tim. Tako da treba uvijek biti, znači, oprez na prvom mjestu, a onda koliko dopušta situacija na cesti, onda malo brže ići. Posebno zahtjevno i izazovno bude kada se radi o masovnoj nesreći, kao što je bio prošlotjedni slučaj stradavanja labinskih maturanata, kada je na mjesto nesreće bilo upućeno 5 timova iz cijele županije, 3 sanitetska prijevoza i vozilo za masovnu nesreću. Gdje se pokazalo da je koordinacija žurnih službi odlična, da naši timovi rade dobro i profesionalno, timski, da daju sve od sebe i da zaista na sve izazove možemo odgovoriti. I naši građani mogu biti mirni što se toga tiče. Za predstojeću turističku sezonu, kada se očekuje 30% veći broj intervencija, pojačat ćemo broj timova kako bi uspjeli odgovoriti svim izazovima i neželjenim posljedicama do kojih može doći, poručila je VD ravnateljica Županijskog zavoda za hitnu medicinu.